Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora gospodine Sanader, poštovani gospodine ministre, poštovani vladajući, poštovane kolege iz oporbe. Prvo ministre Beroš, da budem skroz jasan, ono što ja kao Marin Miletić želim vama, neka se meni dogodi. Jesam li jasan? Dakle, ja sam kršćanin u politici, poštujem liberalnu demokraciju u koju ja vjerujem i kao kršćanin u politici borim se za svoje ideale, za njih živim, svjedočim, a na koncu važemo se na izborima. Kritizirat ću vaša djela, ono što vi radite i način na koji to radite. Drugo, molim vas, pitajte premijera, nažalost otišao vam je, ali prenesite mu kolege vladajući. Poslao sam mu zastupničko pitanje 31. svibnja, nije mi odgovorio, prošao onaj zakonski rok. Je li Republika Hrvatska potpisala bilo kakav protokol, ugovor ili bilo koji drugi pravni akt sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom koja bi na bilo koji način obvezala Republiku Hrvatsku? Premijer nije odgovorio, to pita hrvatski narod, a ja njega u ime hrvatskog naroda, pa ga molim da mi odgovori. Ministre Beroš, mi danas nemamo podatke koliko plaćamo cjepiva, ostale medicinske nabavke, zašto? Ako je netko u istini i ništa ne skriva, pa čega se plašiti? Javnosti? Pa daj sve van i stresi sve van. Stožerokracija je dovela do toga da trošimo milijarde, pa bacamo u smeće te pripravke Pfizera i ostalih. Ministre Beroš, zamislite da je netko šef tvrtke i sada on vidi da mu neki proizvod ne ide, a onda naručuje milijune i milijune tog istog proizvoda, ako se ne varam 7 miliona do kraja godine. Pa narod vam je poslao jasnu poruku, vidimo da ne ide. Dakle, to je novac poreznih obveznika. Zašto ste javnost upoznali s informacijama skupa dioničara Pfizera? Siguran sam da imate te, to su službeni dokumenti, gdje njihov CEO, ministre, njihov šef, rekao kako su imali informacije prije da preboljeli osobe s imunitetom ipak možda ne trebaju cijepljenje. Dakle, čovjek je to rekao. Zašto javnost to ne zna? Zašto se jasnije niste zauzeli u zaštitu mladih? Kod nas ima oko 800 tisuća mladih ljudi do 20 godina. Sa i od COVID-a prema HZJZ umrlo je 12 mladih. To je točno 0,001%. Da su svi bili izloženi virusu, a da je samo pola zaraženo, a mi znamo da je taj podatak sigurno veći, smrtno za mlade do 20 godina je 0,003%. Neka plaču ovi tu i vrište zastrašitelji, ali to je istina. Dakle, zastrašitelji i oni podmazani interesnim skupinama su jako glasni. Ministre, morate se izboriti za naše mlade i sačuvati ih od bespotrebnog cijepljenja. Danas je izašla informacija, ovo možda niste uspjeli jer ste cijeli dan tu s nama, Danska je prekinula cijepljenje djece. To je danas vam svježe objavljeno na Twitteru. Dakle, jer su većinom cijepljena djeca imala višestruke infekcije i Danska je rekla da nije trebala započinjati cijepljenje mladih. Ko će preuzeti odgovornost za brojne nuspojave? U ovom ludilu, ministre u Rijeci, prošli tjedan, 4 dana nisu radila oba aparata za onkološke bolesnike. 4 dana, nisu radila. Dakle, i okej, popravili su ih, ali neki pacijenti čekaju, dobro znamo, to su najteži pacijenti. A vi najavljujete neke obvezne sistematske preglede, čemu to? Ljevica stalno navodi visoku smrtnost COVID-a. Smrtnost ima više uzroka, stara smo nacija i drugo, najdeblja smo nacija u Europi. Zašto ovdje ne ulažemo znatnija sredstva i programe, dakle u rekreaciju, u sport, u preventivne programe? Oni to šute. Ministre, imali smo i smrtonosni val u bolnicama, priznajmo to, radi COVID potvrda. Jer su, pa jesu ministre, prolazilo je čovječe COVID potvrda, cijepljeni su prenosili virus. Molim vas da nam objasnite isto, imat ćete prilike. U Portugalu do prije 15 dana smrtnost je bila 10 do 15 puta veća nego kod nas, prije 15 dana. A oni su cijepili 95% ljudi, to su službeni podaci, 65% s boosterom. Pa kako onda kod njih tako, a kod nas ovako? Iluzija da maske štite, agresivno zalaganje cijepljenja svega što hoda, korona profitera, skrivanje podataka dovelo je do potpuno... Pohvalit ću vas isto, da ne mislite da samo udaramo mi Mostovci. Hvala vam što niste podlegli zastrašiteljima, uveli nova zatvaranja i skrivanja po podrumima, za što se zalagao dio ljevice u Hrvatskom saboru, pogotovo Možemo. Danas njihovi zeleni u njemačkom parlamentu, isto ministre najnovije, pazite, zovu na strogi lockdown. Pa to je pa ti genijalci su potpuno izgubili, dakle, sa zdravim razumom sve. I na kraju citiram,
Dr. Mladen Smoljanović, splitski epidemiolog, nekadašnji šef splitskog Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, njegova izjava jučer: ne treba u Hrvatskoj primjenjivati nikakve zaštitne mjere, treba jednostavno pustiti da omikron virus ispuni ono što je na samom početku i najavio. Prirodnim tijekom epidemijskog procesa samoregulacijom dokinut će samog sebe. Treba prestati brojiti i objavljivati broj zaraženih, kaže epidemiolog.